uslijed stanja u sektoru mljekarstva uzrokovanog porastom cijena inputa u proizvodnji i tržišnih poremećaja u cilju sprječavanja pada broja mliječnih krava te potencijalnog odustajanja poljoprivrednika od te za hrvatsko gospodarstvo važne proizvodnje u ministarstvu poljoprivrede održan je sastanak s proizvođačima i prerađivačima u tom sektoru proizvođači mlijeka na sastanku su pozdravili kalkulacije strukture prihoda i troškova u proizvodnji mlijeka izrađene od analitičara ministarstva poljoprivrede Pohvalili su niz mjera kojima je ministarstvo nastojalo kompenzirati gubitke proizvođača i prerađivača u sektoru mljekarstva kao i aktivnosti na vijeću ministara EU kojima je uvedena nova potpora. Potporom se potiče korištenje stajskoga gnoja, a sredstva za dobrobit životinja povećana su na 220 milijuna kuna. Tijekom sastanka iznesena je inicijativa udruga u sektoru proizvodnje mlijeka kojom se u cilju olakšanja poslovanja predlažu izmjene pravilnika u postojećoj regulativi sektora mljekarstva. Ministrica Vučković naglasila je da će prijedlozi biti razmatreni na objektivan i stručan način, usuglašena s proizvođačima i prerađivačima te implementirana bez da se opterećuje sustav ili ugrožava sigurnost hrane. Također, ministrica Vučković rekla je da ministarstvo čini sve što može za ovaj osjetljivi sektor te će sagledati svaku mogućnost za osiguravanje sredstava za dodatnu pomoć putem državnih i europskih sredstava. Pritom je istaknula podatke prema kojima je tom sektoru za oblažavanje posljedica korona krize osigurano 48 milijuna kuna, putem programa potpore proizvođačima radi obnove narušenog proizvodnog potencijala više od 183 milijuna kuna, putem proizvodno vezanih potpora i potpora za iznimno osjetljive sektore 197 milijuna kuna, te za dobrobit život više od 121 milijuna kuna. Uz navedeno u okviru mjera programa ruralnog razvoja u sektoru mljekarstva za ulaganja u fizičku imovinu, razvoj poljoprivrednih gospodarstava te uspostavu proizvođačkih organizacija odobreno je više od 618 milijuna kuna. Ukupno su u Hrvatsko stočarstvo iz programa ruralnog razvoja do danas uložene 2,4 milijarde kuna, uz 1,9 milijardi kuna izravnih plaćanja i 1,3 milijardi kuna nacionalnih sredstava. Tijekom posljednje dvije godine dodatno je putem COVID mjera za stočarstvo isplaćeno 240 milijuna kuna. Najavljen je nastavak dijaloga i novi susret prije kojeg su predstavnici prerađivača i proizvođača u sektoru mljekarstva pozvani dostaviti svoja mišljenja, prijedloge i kritike na temu predloženih izmjena pravilnika.